da li će još jednom bojkotirao FIFA i njen smiješan i besmislen izbor za najbolje nogometaše godine. Kaže, dodjeljujemo nagradu za najboljeg nogometaša u 2023. ali računa se od 19.12.2022. do 20.8.2023. Kako? Zašto? Ko je to lud? To nije pitanje za mene. Hvala lijepo. Pa sve zbog Mesija, naravno. Samo da on još jednom uzme nagradu koju ne zaslužuje. Da, da! Iskreno govoreći, Dalićev bojkot nije promijenio ništa i teško da će potaknuti neke promjene u budućnosti, no sve bi imalo puno više smisla da je uz izbornika i kapetan Luka Modrić bojkotirao FIFA-in izbor za najboljeg igrača, ali ne samo da Modrić nije krenuo u tom smjeru, već je i najviše bodova u svom glasanju poklonio Mesiju, a Haalandu šipak. Idemo malo profilozofirati o svemu, pa prije nego krenemo, razvalite tu sviđalicu, pretplatite se na kanal i ako ste punoljetni i odgovorno se kladite, možete posjetiti admiral.hr i sudjelovati u brojnim i odličnim promocijama kao što je ova Game Set Bet. Kaže, kladi se na teniske mečeve i puni svoj račun besplatnim okladama. Pozdrav lažovi, ajmo krenuti od našeg izbornika Dalića. Ko što rekoh, pokazao je još jednom zube FIFA jer i prošle godine je također odbio glasati, ali da će to sad nešto bitno promijeniti, da će FIFA zbog Dalićevog bojkota preko noći postati poštenija, definitivno neće. Koliko sam pratio medije, Dalić se oko ovogodišnjeg bojkota FIFA nije još službeno očitovao, iskomentirao, argumentirao razloge zašto. Taj revolt, ali možemo se vratiti godinu dana unazad i još jednom se prisjetiti njegovih riječi gdje je bio jako razočaran odnosom FIFA prema hrvatskoj reprezentaciji jer je smatrao da smo zaslužili veće poštovanje pošto smo bili jedina reprezentacija koja je prošle godine bila među 4 na svjetskom prvenstvu te 4 najbolje u Ligi nacija. Ne samo 4 nego smo došli do finala Lige nacija. Tukli smo Brazilce, jedini uz Francuze imamo 2 medalje s 2 zadnja svjetska prvenstva. Pobjedili smo Francusku u Parizu, Dansku u Kopenhagenu i da sad ne čitam baš sve doslovno. Poanta je u tome, kaže, pogledajte popis 14 kandidata za najboljeg igrača svijeta, osim sjajnog Modrića, gdje su Hrvati? Niti Kovačića, niti Guardiola, niti Livakovića, koji je definitivno zaslužio biti među 5 kandidata za najboljeg vratara nakon svega što je napravio na svjetskom prvenstvu. I da, možemo reći da je Dalić definitivno u pravu. Smiješno je i nakaradno je da na primjer jednog Livakovića FIFA ne stavi prošle godine na popis i ta priča me jako podsjetila na recimo 1998. kad se slično dogodilo Draženu Ladiću, Hrvatska osvaja broncu, Ladić je branio ko nikad u životu na tom turniru, a nagradu za najboljeg golmana odnio je Barthez, iako kroz cijeli turnir bio je definitivno jedno koplje ispod ladare. Dalje, šta je još Dalić izjavio prošle godine, kaže, među 5 predloženih trenera koje redom izuzetno cijenim su i 3 izbornika, ali niti jedan od njih nije izborio finalni turnir Lige nacija i medalju na svjetskom prvenstvu. Uz veliko poštovanje prema uspjehu Maroka i njihovom izborniku u 2 međusobna susreta Hrvatska ima remi i pobjedu u utakmici za broncu. Pa da, 3 izbornika, a Dalića nema nigdje, staviš ovog Marokanca koji je svaka čast dogurao do polufinala svjetskog prvenstva, ali Dalić ga je jednom pobjedio i remizirao u Kataru i ako se dobro sjećam do kraja prošle godine bio je izborio Final Four Lige nacija, tako da nevjerojatno je po kojim kriterijima je ovaj upao uopće u glasanje za nagradu za najboljeg trenera godine, a Dalić nije. Pa vidite, pa ja mislim da sanjam. Šta je još zanimljivo bio, izjavio Dalić, kaže, prisjetimo se i da je po brojkama i po dojmu Dominik zaslužio biti najbolji vratar svjetskog prvenstva, a Joško najbolji mladi igrač svjetskog prvenstva. Doživljavam sve to kao manjak poštovanja koji sam doživio i u odabiru termina naših utakmica, pa i kvaliteti suđenja koje smo imali tijekom svjetskog prvenstva, posebno u polufinalnoj utakmici. Da, o suđenju, da uopće ne pričamo. Toga kako su Argentinu gurali kroz turnir u Kataru posramio bi se i kontraverzni onaj makedonski menadžer Velibor Đarovski koji je jednom namjestio rukometnu utakmicu da završi 0-0. Uglavnom, još jedna rečenica, kaže Dalić, da engleski, brazilski, španjolski, njemački ili talijanski igrači i treneri postižu rezultate poput nas
bili bi itekako zastupljeni u svim izborima. Želim više respekta za nas, za našu reprezentaciju, za naše igrače, pa i za sebe, jer smo s dvije medalje apsolutna svjetska senzacija. FIFA bi nas trebala više promovirati jer smo pokazali da jedna mala zemlja može konkurirati najvećima, a što je najljepša reklama za nogomet u cijelom svijetu. I da, to vam je Zapad koji bi nas taman da osvojimo triput za redom svjetsko prvenstvo i dalje smatrao nekakvim nepodojenim barbarima na brdovitom Balkanu, jer to je jednostavno realnost. Oni sebe smatraju da su više vredni od nas i to će se teško promijeniti, jer nikom nije u interesu praviti heroje od igrača tako male državice sa 3,5 milijuna stanovnika kojim već 30 godina u razno raznim sportovima lupaju šamarčine. Hada. Daj mi kaži šta vi mislite. No da se vratimo na početak, kad sam rekao da bi cijela ova priča bila možda malo drugačija, da se je Luka Modrić odlučio stati uz bok izborniku, te također bojkotirati ovogodišnji FIFA izbor za najbolje igrače 2023. Zašto? Zato jer je Modrić puno poznatiji u svjetskim okvirima, utjecajniji i omiljeniji, i da je napravio isto što i Dalić, puno bi se više piskaralo o tome u svjetskim medijima. Zašto on to nije učinio? Pa ne znam, teško mi reći, možda on jednostavno u svemu ne vidi neku nepravdu ili se možda boji da bi ga to moglo koštati još poneke nagrade u budućnosti sad pred kraj karijere. No dobro, ajde, i to da stavimo na stranu, mene to toliko ne čudi jer svak gleda svoju guzicu u krajnjoj liniji, ali me čudi da je Modrić u tom glasanju dao najviše bodova Mesiju, a Haalandu ništa. Kaže kapetan hrvatske reprezentacije u glasovanju za najboljeg igrača, na prvo mjesto stavio je Mesija, na drugo Rodrija iz Manchester City-a, a na treće pomalo iznenađujuće su igrača iz reprezentacije Marcela Brozovića. Mislim, ne obožavam Haalanda i Haaland je tip igrača kako je uopće ne volim gledat na terenu jer mi je više robot nego igrač, i slažem se, Messi je za njega magistar nogometa, ali norveški napadač je u prethodnoj sezoni s Manchester City-em osvojio Ligu prvaka, Premier Ligu, FA Cup, UEFA Super Cup, u 53 odigrane utakmice postigao je 52 gola i asistirao 9 puta, dok je Messi napravio šta, osvojio je prvenstvo Francuske i Super Cup sa Paris Saint-Germainom, što je daleko lakše nego osvojiti, na primjer, Premier Ligu i Ligu prvaka sa City-em, pa je u MLS-u sa Inter Miami-em osvojio Liga Cup, što je onak, ako ćemo biti iskreni, ni približno vrijedno kao osvajanje FA Kupa u Engleskoj, a da ne pričamo o tome da ne može ni prismrdit Haalandu što se tiče same statistike. Ovaj je zabijao gotovo pa gol po utakmici u neusporedivo jačoj ligi od onih u kojima je igrao Messi. Mislim, stvarno ne vidim na temelju čega Messi može uopće ući u top 3 u izboru za najboljeg nogometaša 2023. E, ali sad se moramo vratiti na ono gdje su gospoda iz FIFA odredila da se za ovu nagradu računa vremensko razdoblje od 19.12.2022. do 20.8.2023. Zašto? Pa zato jer je samo finale svjetskog prvenstva u Kataru bilo 18.12.2022. i znali su da će automatski svima koji budu glasali, izbornici, kapetani reprezentacija i novinari, biti podsvjesno ono, pa računa se i svjetsko prvenstvo, a Messi je osvojio svjetsko prvenstvo. Mislim, to čak nije ni smiješno, to je žalosno, to je za plakanje. Ali ni tu nije kraj Fifinog letećeg cirkusa, jer za najboljeg golmana u 2023. proglasili su Edersona, a u izboru najboljih 11 na golu je završio Realov Courtois. Pa daj, nemoj me da ne budem prost. I sad kad pogledaš ovih 11 gdje ne možeš ni iščitat koja bi to formacija bila, nego bitno da smo natrpali što više ofenzivaca, koji da je strčio u ovakvom sastavu vjerojatno bi u svakoj utakmici zabili 5 golova, a primili 10. Da tu sad nema mjesta za jednog Rodriga iz Manchester City-a koji je doslovno okosnica svega u toj momčadi, koja je osvojila sve živo prošle sezone. Jednostavno ne kužim koji je smisao uopće i ovog glasanja i ovih nagrada, i trebalo bi pokrenuti peticiju da se to jednostavno zabrani. Pa ne, budimo realni, šta će ti to, pa bolje bi izabrali klinci u osnovnoj školi i siguran sam bili bi pošteniji od ove FIFA, i u krajnjoj liniji sigurno se ne bi ovako obrukali kao svjetska vodeća nogometna organizacija. Usraću se. A ne, mislim, sad će ispast da sam se naživcirao, a stvarno nisam, nego
Nejasno mi je dokle će to tako ići, koliko Messi još treba uzeti nagrada, ko da ih nema dovoljno. Jel to neko plaća, jel to namješteno, jer šta je ovo? Prave nas budalama, praviš sve ljude koji prate taj nogomet smiješnima, praviš sebe smiješnim. I kao da želiš diskreditirati sam sebe, mislim, ne znam, nemam pojma. Pišite mi vaše mišljenje u komentarima oko svega, je li ovo namješteno, je li ovo nepravda, po meni definitivno je. Ali nije to ništa novo i to se događa već jako dugo vremena, pa zato ni nisam toliko napaljen kad se dijele te nagrade, jer i prije nego počne glasanje, znam unaprijed da će to nakaradno završiti. Hvala vam što ste pogledali ovo video zapisalo, uživajte mi u ostatku dana i vidimo se opet sutra sa nekom novom temom, najvjerojatnije rukometom, jer danas naši igraju protiv Francuza, želimo im puno sreće pa ćemo možda to sutra iskomentirati, a do tada ako Bog da, lijep pozdrav svima. Sudac, svira kraj! Ne svira, sudac, kraj, nakon ne zna di ću sa sobom. Ovo nije prebacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku, zatvorite kafić, razbite diskoteku, razbite hotel, imamo li ćemo sve platiti. Put your hands in the air.